الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد لو يستفق <applause> عزاه وربه الله سبحانه وتعالى استوى يتلزم نبي Salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika, Muhammeda, selam njegovu častnu porodcu, njegove uzorte, te ashabi, i sve ljude koji slijede put istinu od sudnjega dana. Uvažna braćo, poštovane sestre, uvaženi, prisutni, na samom početku naša moralna i vjerska obaveza je da se zahvalimo našim organizatorima, vrijednim momcima iz udruženja Oaza, koji već duži niz godina, organiziraju ovakve skupove i mnogo, mnogo drugih hajili projekata za koje zaista nemamo riječi da ih opišemo. Jedino što nam ostaje jeste da molimo uzvišnog Allah SWT da ih učesti na putu istini i da ih pomogne na tom njihovom putu. Ja se svima vama zahvaljujem za vaš dolazak jer doista je teško danas odvojiti vremena, da čovjek dođe i sat vremena, odvoji se od svoje supruge, svoje djece i svojih roditelja i da dođe na neko mjesto i sluša neko izlaganje. Ja svaki put iz početka se osjećam lijepo u da sam ikad volio da budem pjesnik, volio bi večeras da budem pjesnik, pa da nešto reknem o neke stihove, ali eto, ni znam i klepat, ni, ni sklepat, ni ovaj, citirat, tako da ono jedino što mogu da reknem da se lijepo osjećam, da mi je drago da već duži niz godina dolazim u Tuzlu i zaista se lijepo osjećam. Čuli ste u uvodnoj riječi našeg brata da večera se družimo s jednom veoma, veoma interesantnom temom, po, mne, po mom nekom skromnom mišljenju svima nama, potrebnom temom, a to je kako nadladati iskušenja. Mi ćemo konkretno na kraju predavanja spomenuti kako prevazići iskušenja, ali kompletno predavanje treba doživjeti da ide u tom pravcu, da nam govori kako i na koji način nadladati iskušenja. Zašto govoriti o ovoj tematici? Prva stvar, braćo, mladraga i sestre, uzmite sebi jedno veliko pravilo, a to je svi ljudi, bez obzira ko oni bili, prolaze u dunjalučkom životu kroz iskušenja. Mi nekada vidimo čovjeka kojeg je Allah počastio time da jednostavno ljudima ne pokazuje brigu i tugu, ne pokazuje tragove iskušenja, pa pomislimo da je meni da budem kao on. Još možda ako je biznismen, ima benzinsku supruga djeca, u jednom momentu ti pomisliš da je meni da budem kao on. Ali vjerujte, vraćama, dragi cijeni sestre, otiđite tom čovjeku i upitajte ga o njegovom životu. Pa kada vam on počne pričati svoju životnu priču, onda ćete reći neka te. Neka tebe, neka meni mog života. Jednostavno zapamtite, večeras tu nam je prva platforma, svako ima svoj život, svako ima životnu priču, svako ima svoja iskušenja neko ih kazuje, neko ih taji, ali svi imamo svoje iskušenja. S druge strane, jedan veoma bitan faktor zbog kojeg sam ja večeras odlučio da govorim o ovoj tematici jeste činjenica da velik broj nas, evo počinje ću od sebe, ima mnogo neispravnih ubjeđenja koja se vezuju za iskušenja. Pa velik broj nas, ono, kad ga zadesi nekim u Sibet iskušenja, šta kažu ljudi? A zašto baš ja, o gospodaru, kao zašto sam baš ja iskušan onim čime sam iskušan? A vidjet ćete poslije da bi ta rečenica trebala imati samo još jednu klauzulu. A zašto baš mene voliš, o gospodaru? Jer ćemo vidjeti iz vjerodostojnih hadisa da iskušenja su pokazatelj da Allah voli svog roba. Pa onda kad već reknemo zašto ja, još trebamo dodati zašto sam ja odabran da mene voliš, o gospodaru. Pa znači, ove dvije komponente su glavni faktor zbog čega treba govoriti o ovoj tematici. Svi ljudi imaju iskušenja, velik broj nas ima pogrešna uvjeđenja u iskušenjima i velik broj nas ne zna kako da se nosi sa iskušenjima. Zato ćete danas vidjeti da u mladinci u srednjoj školi idu u apoteke i uzimaju tablete za smirenje. Znači, mi ne znamo kako treba da se nosimo sa iskušenjima pa su to po meni bili neki glavni faktori zbog kojih sam se ja odlučio večeras da govorim o ovoj tematici da počnemo ispočetka uzvišni alvas stvorio je čovjeka da robuje uzvišom allahu i mi smo tu hajde da kažemo skoro u zadnjih stotinu i više predavanja tribina neprestano ponavljali mi smo braćo drage i ciljne sestre سُتَوَارَنِ سَدِيمٌ أَغْرَمٌ وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إلَّا لِيَعْبُدُونَ. لودي جنة كجزيشا من الله لودي جنة إسْكُلُوْشِيْهَا إسْكُلُوْشِيْهَا سَنْسَفْرِيُوْ سَمْدَرَبُو يُزْيِشُنَّمُ اللهُ سبحانه وتعالى. الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ نِيَابُ On je taj koji je stvorio život i stvorio je smrt. Zašto? Da bi vas iskušao. Da bi vas iskušao. Ko će se bolje ponašati? Kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala u surjan kebut اَحَسِ بَنْ Misle li ljudi da je dovoljno to što kažu Mi vjerujemo mi muslimani, mi ubosni, mi šehidi, mi ovo, mi ono, a da neće biti iskušani. Pa kaže uzvišen Allah, mi smo iskušavali one prije njih, a i vaš ćemo da bi se pokazalo ko je iskren. Vidjet ćemo poslije da je jedan od ciljeva iskušenja da se pokaže ko je iskren, a ko je neiskren. Pa je uzvišen Allah stvorio čovjeka s tim ciljem. Nažalost, danas možemo slovno konstatirati, velika većina planeti ne razmišlja uopšte o tome. Ko što je rekao Ekrem Jevrić, kuća posao, posao kuća, šta znam, ne znam ništa i to je to. Nemaš vremena da razmišljaš zašto si stvoren. Posao, kuća, kod kuće, internet, voca, fiber, Facebook i opet na posao i to je to. Pa ljudi nemaju vremena da razmišljaju zašto su stvoreni. Svakako da to ostavlja velikog traga na njihov svakodnevni život. Uzvišeni je Allah nakon što je ljude stvorio s ciljem, znajući da ljudi zaboravljaju, slao je ljudima poslanike, a poslanici su imali dvije najveće zadaće, da ljudima pojasne zašto su stvoreni, ovo sa što smo mi govorili, i da im pojasni kako Allahu robovati, da nam pojasni kom je robovati, a to je uzišeni Allah, i da nam pojasni kako robovati. Za sabah namaz čovjek kada spava cijelu noć, trebao bi da bude 15 rekiata. A jacija, zato što smo se umorili cijeli dan, da bude dva rekijata, Ali to su stvari koje mi ne možemo odlučiti, osim da nas poduči poslanik. Pa je sabah četiri rekiata, a jacija je 13. Jednostavno, kako robovati Allahu mogu nas podučiti samo poslanici? E sada ti poslanici koji su dolazili ljudima, oni su odabrani Allahovi robovi. Najbolji robovi koji su hodili planetom su poslanici. E sada, ti isti poslanici, Allahovi miljenici, vidjet ćete. Pokušat ćemo, ja sam pripremio materijala, da noćas pričamo do 12 možda. Šta su sve poslanici deverali u svom životu? Pa znači kada čovjek zadesi ga nekim u Sibet treba da zna da to nikako nije pokazatelj, ne daj Bože Allahove mržnje prema njemu jer su poslanici kao najbolji Allahovi robovi prolazili kroz ogromna iskušenja. Mi ćemo vidjeti poslije. Kod nas danas jedno od najvećih iskušenja je blokirala me frendica na, na Facebooku. To je ono čovjek trese se, daj mi, daj mi da popijem apaurin. Paša Pogledaj šta su prolazili poslanici, onda frendicu ti nju blokiraš prije nego ona tebe, to nije nikakvo iskušenje. Ili je najveće iskušenje, ima čovjek golfa dvojku koji kompletan vrijedi 600 maraka kad je registrovan. I on je njega jadnik voza i u lov, i u ribolov, ide na i na umru, i u Sarajevo, i u goste. Nema ne ide i toči mu i ložu, i ulje, i naftu, i benzin, sve živo. I kaj za ribu, <laughs> Proša, mora zaribat, ali je ja mu Sivom sufati za glavu, Allahu, dragi ja mu sibita šta ću za motor, motora imaš kod čunga lungi za, za golfa dvojke. Imaš ljudi molite, haj la dođi iz dvorišta mi iznesio ti golf kompletan sam da ga ne gledam više u dvorištu. Ali mi se ufatimo za glavu, allahu, ekverja iskušenja, Uzmeš jemenicu, stineš glavu i staviš čompiram po glavi, a pa urim popiješ i diheliš. Pa ćemo vidjeti kakva su iskušenja deverali Allahovi miljenici, njegovi poslanici, kaže uzvišeni Allah, lekad kane fi ibratun, li ulil elbab, ukazivanjima u poslanicima, imaju velike pouke, imaju velika, velike pouke i poruke onima koji razuma imaju. <clears throat> ono generalno, braćo, madragi, cijeni sestre, iako ćemo o tome poslije govoriti, najteže što čovjeka može zadesiti jeste iskušenje u islamu, u dinu, u vjeri. Allaho poslanik, vi znate da je on bio najodabraniji Allahov rob. Kaže se u vjeroj i predaji, skoro svaki put kada bi završio neko sjelo, Allahov poslanik bi dovio jednu dužu dovu. Može se ona dosta puta čuti dole u haremu u Mekki Medini, da je imami je za teraviju, koliko je bitna dova, ali jedan segment te dove kaže, ''Una teđal musibetena fidinina'' Allah oposlanih dovi Allah i kaže, o gospodaru, nemoj samo da mi musibeti budu u vjeri, u dinu. Zdravlje će biti i proći, i metak biti i proći, život biti i proći, ali din, vjera, iman, islam, ne daj Bože ako to izgubiš. Ako budeš iskušan i padneš na tom iskušenju. Kao što je, nažalost, veli broj ljudi pao. To je najteži musibet i najveće iskušenje. Evo nekoliko samo hadisa, jer kada ja nešto govorim, možda će neko kazati pjeziš dok je došao iz Sarajeva, nije učio dove, zikrve u grajsu, pa on nama neke stvari priča koje nisu temeljene. Hajde da pogledamo samo nekoliko hadisa, kako je Allahoposlanik kroz hadise gledao na iskušenja, a to nam je u jednu ruku i rješenje poslije za iskušenja. Prvi hadis koji bilježi imam Boharija, kaže Allahoposlanik, onaj kom je Allah želi dobro, želi mu dobro, stavi ga na iskušenja. Allahu ekber. Znači, kada imaš iskušenje, to je pokazatelj da ti Allah s.w.t. želi dobro. Vidjet ćemo poslije kako. Jer pazite, uzmite jedno veliko pravilo. To što uzvišeni Allah nekoga iskušava, ne znači da ga mrzi. Isto tako, obrnuto, to što je Allah nekom je otvorio dunjaluk, ne znači da ga voli. Mi imamo problem, vidiš čovjeka, Tobe jarabi, jarebi, ne ide u džamiju, ma ni bajram ne klanja, ali on će god kamen podigni pod njih 100 eura nađi. Ide mu sve, paša to je njemu i e, to mu je iskušenje, to je njegovo iskušenje. Samo on to siromahne konta da je iskušenje. Imaš ljudi u Palestini, umiru odgladi, gladi, tebi Allah toliko na faku dao i teško ti otići u džamiju. Pa je to njemu iskušenje, ali on ne konta. I ti vamo čupaš ko gargamel sebi kosu, ja rab kako njemu ide, ni klanja, ne posti, psuje, krade, vara i sve mu ide. Pa ide gura sam sebe u džehennem, eto šta je, vjerujte. Pa znači to što Allah nekom daje dunjalu, kad Allah postani i kaže dunjalu da kod Allaha vrijedi ko krilo mušice. Ne bi, kaže, dozvolio nevjernicima da sa njega samo gutlja i vode i popiju. Pa to što Allah nekog iskuša ne znači nikako da ga mrzi i ne voli, a to što nekom da nije dunjaluk, zapamtite, ne znači da ga voli. Već je sva poenta kako se mi odnosimo prema Allahu i kad imamo i kad nemamo pa hadis je ovaj bitan, kom je Allah želi hajr, stavi ga na iskušenje. Drugi hadis, kaže Allah u poslaniku hadisu, te mizi neće prestati iskušenja, pogađati mu'mina u tri stvari, u zdravlju, u imetku i u djeci. Neće prestati, ne prestanu. Sve dok mu se ne oproste svi grijesi da on sretne Allaha, nema nikakvog grijeha pri sebi pa su iskušenja put oprosta grijeha. U drugom vjerodostojnom hadisu stoji i kaže Allah poslani, ima ljudi kojima Allah propiše da ređu u džennetu. Ali oni svojim djelima ne mogu to stići sporo, sporo, skroj zidi. Pa ga Allah stavi na iskušenja, pa se on strpi, pa toliko se vapa zaradi da dođe do one deređe koja mu je propisana. Pa su znači iskušenja put brisanja grijeha pa su iskušenja put podizanja deređe u džennetu. Isto tako kaže Allah poslanik alaihi salatu wasalam, pojašnjavajući situaciju mu'mina prema iskušenjima i kaže čudan je vjernikov primjer i kaže nije takav primjer nikod koga osim kod mu'mina. Vi znate kad oni šibicari igraju ono svaka dobija, svaka gubi i tako kod njih svaka igra, svaka gubi. Kod mu'mina svaka dobija, uvijek. Kaže Allah u poslanika se salatu wasalam, čudan je privjer mukmina Uvijek dobija. Kada ga zadesi zlo, on se strpi, pa ga Allah nagradi za strpljenje. Kada ga zadesi dobro, on zahvaljuje, pa ga opet Allah nagradi za njegovu zahvalnost i zato što koristi blagodate na ispravan način. Pa mu'min uvijek dobija. Zato ibn-u nije, rahmetullahi alehi, taj veliki alim, Postavi ono veliko životno pravilo i kaže Šta mi mogu moji neprijatelji? Mo mi njegov džennet je sa njim u grudima Kaže, ako me protiraju Pa kaj to je za mene turizam? Nisam i imao vremena od džihada da idem Protiraju me, elhamdulillah, da malo razgledam Dunjaluka Zatvore me, kaže, u zatvor Elhamdulillah, to je meni i tikav Nisam imao vremena u Dunjaluka kada se malo osamim sa Allahom Ubiju me! Ma kaže, ja sam šehid, ja to i hoću da budem šehid na Allahovom putu. Znači, mu'min uvijek dobija. Samo ako zna kako da se ponaša. Isto tako, nismo svjesni, nismo svjesni kolike nagrade se obećaju za bolesti i iskušenja. je prilike Ibnu Abbas kaže svome učeniku Ata'u, Ibnu Abbas, Ashab, kaže, hoćeš li da ti pokažem ženu koja je netlija. Allahu ekbar. Zamislite sad da neko među nama ima dženetlija. Kaže, a pa hoću, kako neću, de pokaži mi. Kaže, je ono ona žena tamo, crnkinja, koja čisti džamiju? Otkud, kaže, znaš? Došla je, kaže, Božijem poslaniku i kaže, ja Rasul Allah, o Allahu poslaniče, ja imam padavicu. Padam. I kada padnem, jednostavno reakcije tijela, otkriva mi se tijelo. Njoj je teško padalo što joj se tijelo otkriva kada padne unesvijest. To što mi imamo naše muslimanke koji se otkrivaju na plaži bez ikakvih trzavica, to je sad nešto drugo. Kaže, ja Rasul Allah, možeš li dobiti Allahu da me izliječi zbog toga? Meni je to problem. Kaže, Allah mogu. Mogu, jer doba Božeg poslanika je kod Allaha primljena. Ali kaže on njoj, in u oleki ako se strpiš imaš džennet za to. Allahu ekber. Ashabi, u njih kad su imali tu, taj durbin, koji vidi i dole kad piše džennet. Gotovo. Oni gube orijentaciju. Sam da se malo vratimo. Kada je bila bitka na Bedru. Pa došlo je sad treba da dođe do bitke. I kaže Boži poslanik kao moralista. Diže moral vojs i kaže. Krenute. Krenute ka džennetu. Čija prostranstva su velika kao nebesa i zemlja. Allahu Ekver, Džennet je toliko velik kao nebesa i zemlja. Kaže jedan asab. Poslaniči, ako mi sad odemo dole i napadnemo i poginemo, gdje ćemo? Pa kao u džennet. U džennet. I one u to vrijeme su se datule jele da se čovjek malo ojača da ide. Izvadio je tri datule da malo se ojača da ide u boj. Pa je pošao jest, kaže, ako ja budem toliko dugo živio, do pojdem ove datule, dugo mi je živit. Baci datule, uzmi sablju, ide dole dok ne pogine Kod njih znači kad rekneš džennet, ti danas čovjeku citiraš hadis, brate, ovo vodi u džennet, a koje se otud vratio? Znači kod njih kad rekneš džennet, završeno. Kaže Boži poslanik ovoj ženi, ako se strpiš džennet, odmah hoću, hoću, nek sam bolesna, ne, hoću džennet. Ali možeš li kaj makar doviti Allahu kad padnem u samo da se ne otkrivam. Pa je Boži poslanik dovio za nju. Pa je znači, ovaj hadis i mnogi drugi hadisi ukazuju da čovjek kada ima oboljenja, kada ima iskušenja i strpi se, očekovati velike, velike nagrade na sudnjem danu. Kaže Allahu poslanik se letu kada govori opet u kontekstu iskušenja, samo da vidimo da ono sve što insan prođe i prodevera, da je to prošlost. Evo sjetite se sad, sada neke svoje, da kažemo, dogodoštine iz jetinjstva. Pao si, udario se, imao operaciju, bolilo te i sve je to prošlost. Tako iskušenja, sve će biti i proći. Insan će u vječni doći. Inšala bi iznila. Pa insan treba da zna bez obzira šta god da mu se desilo, kada osjeti džendece će zaboraviti. Kaže se ono hadis kojeg smo više puta citirali, kaže Allah postani, se letu selam doći će se na sudnji dan sa čovjekom koji je imao najviše iskušenja. Najviše, najviše od svih nas najviše. Ali je bio mu'min, bio pokuran, strpljiv, zaslužio džennet. Pa kaže Allah postani, pa će narediti da ga uvedu u džennet izvedu. Nije još on sjedio u dženetu sto godina, nije vidio ljepotice, nije gledao gospodara, nije živio sa poslanicima. Ne, on je samo ušao i izišao. Pa mu kažu, Allahu robe, ti si bio ono najiskušaniji. Kaže, sve sam zaboravio. Sve sam zaboravio. Pa insan treba da zna, bez obzira kakva iskušenja da budu, sve će tu insan zaboraviti. Pitanje je, je li uzeo prolaznu ocjenu ili nije nakon toga, braću, drage dragi cijeni sestre, kratko, kratko, jer doista ovo je široka tema i ne može se obraditi bez neka tri, četiri predavanja, da vidimo kratko neka iskušenja poslanika i našeg poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam, da vidimo šta su oni deverali, kako bi mi sutra kad nas zadesimo sibet bili svjesni koliko su naša iskušenja malehna prema njihovim iskušenjima. Pa primjera radi, Nuh, alehi selam, pazite, evo mi koji smo roditelji, a velik broj nas inšala jeste. Znate da je najveći čovjek u Rahatlu kada vidi svoje dijete da je hajli. Da ide u džamiju, da ne krade, da je moralno, da je poslušno, to je najveći Rahatluk. Zamisli kad imaš djete i ti poslanik i tvoje djete nevjernik, ode u džahennem. Kako to teško pada čovjeku. Nuh, alehi selam, kada je... Vi znate da je Nuh selam kao što na tome Kur'an govori, napravio lađu pripremajući se za potop. Za vrijeme Nuh selam zemlja je potopljena. Kaže on svome, sinu, irke bana, hajde, na lađu da se spasiš. Ne, neka ja se ovdje gore popet na jedno brdo, na brežuljak. Kaže pa između njih se zakotrlio jedan veliki talas i potopio njegovo dijete. Nuh selam njegovo dijete umiri u nevjerstvu. Allahu ekber. Ibrahim alehi selam, Allahov prisni prijatelj, otac Azer umire u kufru. Muhammed alehi selam umire njegov Amidža na smrtnoj postelji, umire kao nevjednik. A mi, falallahu dželeshanhu, Allah nam je dao iman, dao nam je islam u ovoj dalekoj Bosni bez da smo mu to tražili. Pa je veoma teško iskušenje određenih poslanika da njihova najbliža rodbina, žene, djeca, roditelji nisu htjeli primiti islam, što je veliko iskušenje. Isto tako, pogledajte Ibrahim ali i selam, njegova dva velika iskušenja, kada je Allah Đeršanu prvo Ibrahim dugo nije imao djeci, pa mu daje djecu i nakon toga kaže Kur'an, pa kada mu je sin oskočio onoliko da mu je počeo pomagati. Allahu ekber, mi koji imamo djecu znamo šta to znači. Sve dok je djete malehno, malehno, mal ti se briniš o njemu. I onda naraste da ti počne pomagat. To je najslađi. Idi sine kupi, idi donesi, idi po... Jednostavno, neko te poče umijenjati. Tada Allah stavlja Ibrahima na iskušenje, usnu je vidio da svoje dijete treba žrtvati kao kurban. Allahu ekbar. Allahu ekver, valahi mi koji imamo djecu znamo. Dijete se posjeće, odma zovi hitnu, vozi, jeli puno. I kolika je briga roditelja za djetetom. Ibrahimu se naređuje da dijete žrtvuje kao kurban. Kaži, se mijena u čuli smo i pokorajimo se. Ibrahim se pokorava gospodaru. To je zato Allah Jelšanu u Kur'anu naziva Bele'un Mubin. To je bilo veliko iskušenje kroz koje je Ibrahim prošao uspješno. Ibrahim je polupao kipove svome narodu. Ostavio samo onog velkog, opet kako nam govori Kur'an. Ko je uradio kao Ibrahim onaj velki? Aha, odi veliki vamo. Pa su naložili vatru iz mržnje prema Ibrahimu toliku da ga nisu rukama mogli baciti u vatru. Već su morali ga na katapult staviti da ga ispali u vatru. Meni neko da tvi čvoke malo jači udari, ja bi šta god treba popustio. Ibrahima bacaju u vatru, ali on ostaje čvrst u dini islamu. Pa Allah mijenja jedan veliki zakon fizike, da vatra spaljuje i kaže, jer je on gospodar zemlje i nebesa. Kuni, berden, oselamen ala Ibrahim, vatro. Budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Sjedi Ibrahim u vatri, vatra ga ne prži. Pa je Ibrahim prošao i drugi ispit. Pa Jusuf, Alihi selam. Vi znate da Jusuf, alehi selam, kako nam Kur'an o tome govori, kao malo dijete od strane svoje braći iz Ljubomori uzin, uzet. Bačen u bunar. Pa je naišla karavana. Pa ga uzela. Pa ga odvela u Egipat. Pa ga prodali na pijaci. Pa ga kupili ljudi da im bude sluga i rob. Pa ga vlasnica pozvala na blud. Pa odbio. Pa u zatvor iskušenje za iskušenjem. Kažu neki historičari, od momenta kad je Jusuf otišao od svoga oca Jakuba i sve te musibete prošu do momenta kada se Jakub vratio Jusufu u Egipat, prošlo je 80 godina. Allahu ekber. Zato je došlo u Kur'anu suri Jusuf da je Jakub toliko plako za Jusufom da je ju uslijepio. Uobjedat ajnahu minel huzn oslijepio tuge za Jusufom. Pogledajte iskušenja. Dijete ukradeno. On u robstvu, on u zatvoru, potvoren i tako dalje. Ali su ljudi bili čvrsti na putu Islama. Isto tako, kada gledamo u životopis našeg poslanika Mohameda alihi salatu wasalam, vidjet ćemo čudo. Vidjet ćemo čudo kroz kakva iskušenja je Mohameda alihi salatu wasalam, prolazio. <kuh> pa evo, vjerujte da bi se moglo nekoliko predavanja o tome održati, ali da dođemo do kraja predavanja što nam je najbitnije kako prevazići iskušenja. Pošajte nekoliko njegovih iskušenja. Kao dijete odrasta jetim. Vi znate, kod nas dijete dok je jetim, nema mami, nema babi, osuđen je kao na težak život. Muhammed alihi selam odrasta bez mame i bez babi. Kada je dobio objavu od uzvišenog Allaha, prije objave ga zvali El Emin, povjerljivi. Kada je pozvao ljude na safu i kaže, o ljudi, jeste li ikada čuli od mene laž? Kažu, nikada. E, kaže, mene Allah poslao kao poslanik da sam vama. Kaže, jesi li nas zbog toga Jesi nas zbog toga okupio? Pa su najbliži rođaci njegovi odbili da prime islam. Pa su ga fizički zlostavljali. Ukpa ibn Ebimu Ait jedne prilike kada je poslanik klanjao kod Kjabi, došao je i uzeo je svoj ogrtač i stavio Poslanik oko vrata i počeo ga davit. Toliko ga davio dok nije došao je bubekr i gurnuo ga i kaže, zar ćete ubiti čovjeka samo zato što kaže njegov gospodar je Allah. Druge prilike je klanjao na seđdi, pa su donijeli cijeli drob od devi i bacili na njegova liđa. On iz inata nije htio da pomiri taj drob, dok njegova čerka Fatima iz daljine nije došla pa to sklonula od njega. Iskušenje za iskušenjima. Isto tako velik broj nas ne zna da je lovoposlanik za svoga života ukopao šestero djeci. Allahu ekber. Molim Allah da nikog ne iskuša time, ali ne mislim da ima teže iskušenje za insana nego da mu umri dijete. Ja sjećam jedne prilike kad smo bili u Medini pa jednom školskom kolegi preselilo dijete, ja kad sam to gledao rekao sam sebi da sam ja u njegovoj situaciji meni bi srce puklo. Poslanik Alehi salatu selatu Selam svojim rukama je ukupno šestero djeci, sva djeca su umrla osim fatime radi Allahana. Imate vjerodostojan Hadis kada mu je sin ibrahim umirao, Božiji poslanik je došao i počeo plakat. Pa mu kaže Abdurrahman ibn Auf, ja Allah, pa mi tebe znamo, ti si vojskovođa, ti si taj hrabri Muhammed alaihi selam, zar i ti plaćeš? Pa kaže, to je rahmet u mome srcu. To je rahmet. I onda kaže, moje oči plaću, moj jezik govori samo ono čime je zadovoljan Allah, o Ibrahime, mi smo mnogo tužni zbog rastanka s tobom. Muhammed alaihi selam, šestero djeci ukopao. Isto tako, mučenje ljudi koji su primali islam. Boži poslanik gleda kako kurešije ubijaju sumeju i amara radi Allahu ta'ala Ebu Džehli je uzeo koplje i kroz polni organ probao u sumeju i ona je prvi šehid u islamu. Gledaš kako ubijaju tvoje sljedbenike, ne možeš im pomoći. Kaže Boži poslanik, sobran ale jasir, fe inne me Strpite se, o poruce jasirova, ako Bog da srećemo se u džennetu. Ali su to iskušenja. Gledaš svojim očima ljude ubijaju. Isto tako, tri godine izolacija kada su vidjeli kurejšije da neće se Boži poslanik ostaviti davi, misionarstva, poziva. Njega i njegovo pleme koje nije primilo islam izolirali su u jednu dolinu u Meki tri godine. Niko s njima nije smio trgovati, ni kupovati, ni prodavati, niti se od njih ženiti i udavati. Tri godine djeca su plakala, jeli su kosti, jeli su lišće, ali nisu, nisu posustali na putu Islama. Allahu poslanik odlazi u Tajf. Allahu ekbar. Danas iz Mekije u Tajf otići autobusom nije lahko, sto km. Poslanik odlazi pješci. Gore stanovnici Tajfa naredili su luđacima tog vremena u Tajfu da istiraju poslanika kamenicama. Pa su ga zakamenjali do te mjere da su ga raskrvarili. I Boži poslanik se vraća. Allahu ekber. Što mislite da mene sad neko poslije predavanja utuzi za ustavi i dva šamara udari? I poslije mi neko dođe i kaže, šta ćemo s ovim? U mašinu za faširanje misa. Tako bi ja rekao. Dolazi Džibril alehi selatu a se vam Boži poslaniku hadisu Bohariji. Kada su ga ljudi, stanovnici Tajfa, istjerali do te mjere da su mu razbili glavu, krvari, kaže Allahu postaniće, evo meleka zaduženog za brda. Samo reci šta treba, ako treba dva brda će srant na Tajf. Da je mene upitav, rekao je morao četvero i kako, da ne bi slučajno ko preživio. Kaže Muhammed a.s. ne, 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 kako ubijanje ljudi, Možda će Allah dati iz njihovi kičmi da iziđe narod koji će robovati Allahu. Allahu ekber. Ali vidite kako se Allahu poslanik nosio sa iskušenjima. I za kraj iako ima mnogo mnogo iskušenja, pogledajte njegovo materijalno stanje. Allahu ekber. Mi danas danas kad ti znači na na onoj kreditnoj kartici kad ti ispod pijet hiljada padne, gotovo, ti već počneš lagano apaurine pit. Allahu ekber, pijet hiljada samo imam u šteku. Allah, dva auta kod kući, kuća puna, ovo, ono, sve, o, gotovo, već se čovjek vježi za glavu. Ode kaj za Njemačku gore u starački domove, da gore švabe, perim i tako dalje. Allahu poslanik dolazi u više hadisa kući, kaže suprugama svima, ima lišta jest, nema ništa. Ima li išta za doručak? Nema ništa. Kaže, ja ću danas postit. Allahu ekber. Najbolji Allahov rob nema krušne mrve da pojedi. Kaže, ja ću danas postiti. Ima li među vama iko da je u ratu postio jer nije imao šta jest? Mi smo u ratu imali šta jest. Valahi, moja kuća koja nije velika, ni sam šta plaho bogat, da se sva hrana izvadi iz kuće, more se nahraniti puk od stotinu vojnika. Toliko imamo nijameta, toliko blagodati i opet kad nekog upitaš, brate, kako živiš? Ne može se, ne može se, ne znam šta ću, ne znam kako ću i tako dalje. Muhammed alihi salatu sam kopaju hendek da bi se zaštitili od kurešija. Kaže Džabir, vidio sam poslanika da je svezao kamen tri dana na svome stomaku, nije pojeo krušne mrvi. Tri dana nije ništa pojeo i kopa Hendek. Allahu ekvar. Ali to, Boži poslanik je znao da je to dunjaluk, da će to sve proći. A u kakvim smo mi nijametima, tako vam, Allaha, pogledajte auta, pogledajte naše kuće, mobitele, laptope, vožnja u avionima, institucije, zdravstvo i opet ljudima nevelja država, nevelja ništa. Tako mi, Allah, toliko smo nezahvalni. Toliko smo nezadovoljni sa stanjem u kojem se nalazimo. I za kraj, Allahu poslanik, iskušenje, jedno od najtežih iskušenja, mora napustiti rodnu grudu. Bez obzira, možda nas meka i ne privlači osim kiaba, ali je tu odrastao poslanik, ali ih selam. Zato kada je krenuo da čini hijđu, popio se na jedno brdo, okrenuo se meki i kaže, ti si najbolja zemlja kod Allaha. I meni si najdraža zemlja. Meni si, da me tvoj narod nije istjeru, nikad ne bi otišao. Ali je otišao, zato što tu nije mogao da živi kao musliman. Allahu ekber, koja su to iskušenja i kako se muški nosio Muhammed A.S. sa svim tim iskušenjima. Dobro, nakon toga, prije nego počnemo davati savjete, ako nas zadesi nekim u Sibet interesantno je spomenuti, ono, da se vratimo na početak, da velik broj ljudi, nije svjestan da u iskušenjima uvijek ima na kraju neka korist. Znači, velik broj ljudi iskušenje smatra da je to nešto 100% negativno. Pa evo nekoliko koristi. Prva stvar, povratak Allahu subhanu wa ta'ala. Koliko sam ljudi slušao svojim ušima i vjerujem da svako od vas zna nekog da kada ga upitaš ili ako je neka žena, kada si se pokrila, kada si ostavio alkohol, kada si pokušao klanjati, kada sam imao saobraćajnu nesreću. A, trebao si se lolo prvo malo isprevrtat pa da počneš klanjati. Prije toga nisi počeo. Dok ti se nije malo kičma izjerla, dok nisi ruku slomio, dok nisi nogu slomio, e, nakon toga, e, kaže, ja sam tada to neke stvari. A jesi li? A vidiš, znači, dok si bio u blagostanju, nisi to mogao skontat. Bravo, brate, ti si dobio ahiret zbog jednog provrtanja u autu. Pa znači, braćo moja draga, koliko ljudi se vratilo vjeri nakon iskušenja. Isto tako, iskrene dove Allahu u iskušenjima. Mi sad u ovom blagostanju, kod kuće sjediš, ne znaš šta ćeš jest, šta ćeš, i kod tim nešto i doviju. Doviš ti, brojiš muhe po kući. Ja, rab, daj mi, oprosti mi. Ja, rab, koliki su rezultat? Mali, koliko je igrao Manchester? Ali paša kad dođu iskušenja, nema više mančeste. Ja rab, ja rabo prosti, ja rabo prosti, ja rabo lakšaj, ja rabo lakšaj. Zato je bilo selefa koji kaže, vallahi osjetim u dovi slast. Takvu da poželim, ja rab, nemoj mi se odazvat dovi, jer ako mi se odazoveš ja te više neću dovit. Ostavi neki još belaj zbog slasti u dovi. A pa čovjek kad ima musibet, digli si ruke od njega. I komšiluk, i prijatelji, i rani, kladionce, ništa ne daju. E, tada ostaje ko? Rahimin, ostaje najmilostiviji. Pa znači, iskušenje nas vraćaju Allahu. Iskušenja nam čine da osjetimo slasti badeta. Kad si u namazu, a sve ti poravno, srbite, češi, mobitel, zvoni, vrti se uđe. Dž... Paša kad dođe musibet. Ti klanjaš skrušeno, doviš, plaćeš, pa kroz musibete mi osjetimo slasti badeta. Isto tako, iskušenja pokazuju iskreni od neiskreni. Lako je, lako je prije rata vikat, ja hrabar, ja hrabar. Ali kad se zapuca, tada se pokazuju hrabri. Isto tako, ja dobar, ja dobar, ja musliman, kad dođu iskušenja, sve zaboravi. Pa iskušenja pokazuju ki je iskreno rekel, ja verujem, a ki je to neiskreno kazal. Pa so izkušenja veliki pokazatelj, da se vidi, kdo je kakav. Isto tako, izkušenja insana odgajajo, da shvati, kdo je in šta je. Vidite faraona, vidite faraona, šta je on za sebe govoril, kot što Kuran kaže, ene rabu kumul eala, jaz sem, kaže vas veliki gospodar, ne samo gospodar, rabu kumul eala, največji gospodar. e hodi veliki gospodar, hodi vamo. Sva egipatska ta vojska u to vrijeme se utušila osim njega. Osim njega, el je u menu ne bi Kaže Allah, danas ćemo mi tebe spasiti. Tvoje tijelo da bi ostao ajet ljudima nakon tebe. I jednoga tako mi je Allah i danas dan dole u Egiptu, u onom sarkofagu skvrčio se, isključio oči i ruke. A, ti si viku da si ti gospodar. Bođe si gospodaru. E, insan, nekada insana, Podigne ga šetan, pa ima pare, pa ima ugled, pa ima auto. On ne poštuje nikakve, on pretiče, on ne daje žmigavac, on pripada ljude. A, hod vam, hodim vam, hodi vam. A, stali bubrezi radit. Aj, vau, odmah mu napadnu svi semafori koje kršio, Aha, hodim malo vam. Zub, u tri sata ustane ona mala baktire koju hubel veliki nemere, vidjeti je mala. Ona u 12 počne bušit zub boli zub, dženo deme što osam zvizni, sam da zaboravim na bolove. A, ti si onaj veliki bogati mrga, neovisni mrga, nanosi ljudima zlo i... A, odi vamo da se spustiš na zemlju, da skontaš koliko vrijediš. Ona mali je, baterija pojde ti zube i ti ručiš. Aha, vidi koliki si. Vidi koliko si potreban Allaha. A da ne govorimo koliko si potreban na ahiretu. Pa iskušenja čovjeka spuštaju na zemlju. Da nije iskušenja, ljudi bi ne uzubila da nas se proglašavali božanstvima ako i nema onih koji su se već proglasili. Isto tako, rekli smo, iskušenja su razlogom brisanja grijeha, iskušenja su razlog povećanja stepeni kod uzvišnog Allaha. Isto tako, iskušenja nas ujedinjuju. Mi kad je, kad je mir, odmah smo podcijepani jel se zarati ili nekim u Sivetu odmah smo ujedinjeni. U mene u, u mom selu kad je bio rat, prije rata ono standardno koji svako selo pola sela, ne priča s pola sela. Kad je se zapucalo, svi pričaju sa svima, moraš sa čovjekom na Zemuncu i dežuraš cijeli dan, moraš sa njim pričati. Ok. Završio rat, potpitan Dentovski kaže, e sad opet ono ne pričamo oni koji nisu pričali prije rata. Znači, treba da nam bude rat, non stop, pa ćemo i pričat. Jel nam je mir, mi ne pričamo jedni s drugima. Allaho dragi. Ja sjećam jedne priče, vjerodostojne, gore u Sanskom mostu, bila neka ono kao skrivena kamera, tamo, vamo. Kako insanu nekad, nekad mu je lakše kad je neko sa njim u Musibetu. I došli nekom čovjeku, to je skrivena kamera, oni petljaju, kažu, gospod, dajte kako nas sad non stop zastrašuju. Te neki leti meteor udar će u nas, te kravlje ludilo, ptiće ludilo, pčeneće je ludilo, ne znam nija ptiće, svi imaju neka ludila, insansko ludilo i tako dalje. I došli se, oni, čovjek kaže, krava ti ima to neko goveđe ludilo. Njemu nije problem za njegovu kravu, sad je njemu, hasina je, kaže, krava s mojom pasla zajedno, da neki hasina bude bolesna. Znači, nemoj samo da je moja sama, nek ide i hasina, lakše mi je halalt. Pa insan, znači, kad, kad nek, jednostavno kad vidi da je neko u musibetu, i njemu je dijelimično lakše trpiti probleme. Isto tako iskušenje nas čine da shvatimo nijamete. Allah mi, evo sad, dosta puta sam slušao Kenana Musića Hafiza, da Allah sačuva svakog zla, kad kaže gospodaru, nemoj da spoznamo blagodati tako što će nam prestati. Allahu ekber. Nemoj da spoznamo blagodati kad prestanu. Pa insa nekad ne osjeti nijamete. Mi sad ne osjetimo blagodati. Ali upitaj one imigrante, upitaj palestince, upitaj iračane, upitaj Sirijce, Ispričaj im u čemu mi živimo. Oni će reći, mi bi sad se potpisali vječno živjet u Bosni. Pa insa nekad nije svjesta ni ameta dok ne dođu iskušenja, dok ne izgubi blagodat. Zato je došlo u onom hadisu, iskoristi pet prije pet. Dok si zdrav, iskoristi. Dok si mlad, iskoristi i tako dalje. Za kraj, jedan duži inšala kraj, ali ne mnogo dugi, kako se nositi sa iskušenjima konkretno? Ako nas zadesi musibet iskušenje, šta bi trebali da znamo šta bi trebali da činimo, pa da to prevaziđemo i da ako Bog da iziđemo pobjednici. Prva stvar, rekli smo, uvijek znaj, zadesio te, zade te musibet, nisi jedini. Svi imaju musibete. Druga stvar, iskušava nisu sa većim iskušenjima, oni su koji, koji su bolji od tebe. I poslanici, i ashabi, i tabiini, i učenjaci, i pobožnjaci prolazili su kroz veća iskušenja. Pa ako je njih Allah iskušao, zašto da tebe ne iskuša? Pa znači, svi imamo iskušenja. Iskušavani su oni koji su bili bolji od nas. Isto tako, Dunjaluk je kuća iskušenja. Ne može se do dženeta, braću, moja draga i sestre, proći putem odruža. Hajda allahat, Evo, danas hoćeš da kupiš trosoban stan. Koliko treba truda da kupiš trosoban stan? koliko treba truda da kupimo kuću u džennetu. Kaže Allah poslanik ali se letu kada je uzvišeni Allah stvorio džennet. Džennet stvoren. Kaže Džibrilu, idi pogledaj džennet. Kada je Džibril vidio ljepote džennetske, kaže, vratio se gospodaru, tako mi tvoje veličini, niko nije će čuti za džennet, a da neće će ući u njega. Nemoguće. Pa je uzvišeni Allah naredio da se džennet prekrije iskušenjima. Kaže, idi sad pogledaj. Kada je pogledao kaj ja rab, niko u njega neće ući. Pa je put kad džennetu put iskušenja. Normalno, ne znači, hajmo mi tražiti iskušenja. Nešto mi fino, ide mi lijepo život, idem izići na ulicu, šamar donim i on mene udrije. Ja iskušenja, Allahu ekber. Nisu to iskušenja, ali će ti doći da i ne tražiš. Ona će tebe naći. Pa je put ka džennetu, put iskušenja. Da nastavimo hadis jer nam je bitan, nevezan za temu. Pa je Allah kad je stvorio džehennem, kaže Džibrilu, idi pogledaj Džibrile džehennem. Kada je pogledao, kaže ja rab, god za njega čuje, neću u njega ući. Pa je Allah naredio da se džehennem prekrije strastima. Pa kada je vidio Džibril ili Dženet, kaže, od njega se niko neće spasiti. Kada je vidio Džahennem prekriven strastima. Pa ovo što danas vidimo, ludilo koje je obuhvatilo, da li je kravlji ili neki od drugo, Allah zna, našu omladinu, od droge, od, od duhana, od nemorala, od luda, od, od, od mogli bi nam rajati. strasti, put Džehennema, ništa drugo. Isto tako u stvari na putu iskušenja koje su nam potrebe da znamo da je uzvišeni Allah, njegovo ime je El Hakim, mudri. Sve ima svoju mudrost. Allah Đelšanu kaže u Kur'anu i to je jedna velika formula koju bi trebali zapisati negdje u dnevnom boravku velikim slovima. Asa Možda nešto volite, a sam Možda nešto ne volite. Iskušenje. A u tome je dobro za vas. Pa je Allah mudri. Zna šta se krije, hajde da kažemo u budućnosti, dok mi to ne znamo. Nekad insan srlja, hoće nešto. Poslije kaže, elhamdulillah, pa nisam uspio doći do toga. Pa čovjek treba da zna da je Allah mudri, da sve ima svoju mudrost. S druge strane, ono što smo učili u Mejtefu, kader i sudbina, ono što me je zadesilo, nije me moglo nikako zaobići. S druge strane, ono što me zaobiđi, nije me moglo zadesiti. Svatite ovo pravilo i uživajte u životu, vjerujte. Nešto te zadesilo, nije me moglo zaobići nikako. Nešto me zaobišlo, pokušaj nešto prodati, nešto investirati, nešto oženiti se i ne ide. Znaj da nije u tom je hajr za tebe. Sve što te mi mojišlo nije te moglo pogoditi. Isto tako, jedna veoma bitna stvar. Braćo, moja draga, mi cijelo vrijeme govorimo večeras o iskušenjima. Kada čovjeku dođe nešto što ne voli, treba sam sebi da podvuče refu. Sve što nas zadesi negativno može biti dva razloga. Ili kazna dunjalučka ili je iskušenje. Kako ćemo znati razliku? Ovo je veoma bitno. Da ne bude sad čovjek ne klanja, ne posti i dolazimo mu iskušenje kaj, što me Allah voli, Allahu dragi, gledaj ovo. Krade, vara, pije, lopov, iskušenje kaže što me Allah voli, pezić je rekao voli me Allah. Čeka, ima još nešto pezić da ti rekne. Fe bihim. Pa je Allah prijašnje narode kažnjavu zbog grijeha, još na dunjaluku. Pa kad ti dođem u Sibet, ti se sam odvojiš kod kuće i kažeš, ja rab, ovo nešto nije dobro. Da ja vidim svoj malo život, aha, počinješ od najkrupnijih stvari, klanjam li, ne klanjam, klanjam, elhamdul, postim li, ne postim li, kladionce, ne kladionce, lota, ne lota, kamata, ne kamata, alkohol, ne alkohol, razgoličeno, blud, ne blud. Ako vidiš da je sve dobro, kažeš, ja rab, ja ne mogu više onda je to iskušenje. Ali koju god postaviš pitanje negativno, klanjam, ne klanjam, postim, ne postim, zekjat nema, hađ nema, kladionca u itikafu u kladionci. Paša, i kaže peš rekao, kad iskušenja dođu, volite alla. To je tebi, sine, moj dragi, upozorenje, crvena lampica, vidio si kad voziš auto, lampica, nema ulja, gasi, prorupat će ti motor. Ovo vidiš iskušenja, Popravljaj se, brate. To su ti lampice. Možda zadnja lampica. Zato kad iskušenja dođu, to je najbolji moment da se prispitamo. Podvuci crtu u kojem pravcu ja idem. Allah mi šalje neke znakove. Ja slabo čitam, ni redove, ni između redova. Jednom, dva put, tri jednom će se paša privrniti, nećeš ostati živ. Tri puta se privrtu i svaki put kaj dlaka mi ne fali. Ok, samo nastavi tako voziti. Pa znači iskušenja su prilika da preispitamo svoj odnos prema Allahu. Ako je pozitivan, dobar, elhamdulillah, kažiš, ja rab, ovo je iskušenje. Ovo je pokazatelj da me Allah voli. Ali ti podvučeš i vidiš sve negativno, kažeš Allah me voli. Daj Bože, teško. Isto tako, <kuh> rekli smo da je Iskušenja su prilika da se čovjek vrati uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala. Nažalost mi živimo u vremenu da, da velik broj ljudi, ja o tome odbio sam jezik govoreći i uvijek ljudi me kritikuju. Pokajanje, vrata pokajanja su kod Allaha otvorena 24 sata. Bez obzira šta je insan radio, ovo nije poziv na grijehe kako ljudi tumače, već je poziv da se popravimo. Ako imamo čovjeka griješi, je li bolje da prestane i da se pokaje ili da nastavi radit? Valah je nelogično. Osim da reknemo nek se pokaje, nek se popravi. Pa su iskušenja prilika da se čovjek vrati svome gospodaru, da rezimira svoj život u kojem pravcu ide. Isto tako da čovjek bude svjestan da velike ogromne nagrade čekaju insana za iskušenja. Vidjeli ste, u vjerodostojnim Hadisima kaže Allah Poslanik ali se tu selam, nema druge nagradi insanu kojim uzme Allah voljenu osobu, bez obzira bila majka ili čerka, ili sestra ili dijete ili otac, nema druge nagrade osim i oprost grijeha. Kaže vjerodostojnom se Hadisu da je poslanik rekao kada ljudi na sudnjem danu vide kolike nagrade dobivaju oni koji su bili iskušani. Gotovo sad, gotovo. Oni će poželjeti. Zašto, kaže nas, na Dunjaluku nisu iskušenja tako zadesila da su nam ljudi čupali kliještima meso? Pa insan kada je iskušan treba da se strpi, a to, a to strpljenje ako Bog da nosi sa sobom veliku, veliku nagradu. Isto tako, rekli smo u vjerodostojnim hadisima, da je to pokazatelj ljubavi uzvišnog Allaha. Isto tako, kada nas zadesi musibet, ok, već nas je zadesio musibet, znamo da je to zadesilo i druge zadesilo je i bolje od nas strpili smo se preispitali smo svoje postupke ostaje jedna bitna stvar kaže Allah, poslanik, gledajte one koji su ispod vas nemojte gledati one koji su poviš vas mi imamo problem što nas ubiše filmovi, serije, one dječje emisije, pa mi živimo u nekom, da nam je ko u Švedskoj, da nam je ko u Americi, da nam je vile, da nam je otoke, da nam je ko Emiratima, da nam je naftu i tako dalje. Gledajte oni ispod vas. Hajmo pogledati koliko ljudi nema pitku vodu na planeti. To su milioni i milijarde ljudi. Nemaju pitke vodi. Allahu ekber, da ne govorimo naša braća u Siriji, umiru od gladi, umiru od zime, naša braća u Palestini, 60 godina torture. Pogledajte nas, hiljedu nas se okupilo, uživamo, smijemo kazati da smo muslimani, smijemo govoriti, smijemo tumačiti. Allahu ekber, ima li veći nijameta, ima li veći blagodati? Pa pogledati u ljude ispod sebe, zade su me musibet, okej, okay. pogledaj drugog insana, u tebe se možda razbolilo dijete, u im insana preselilo dijete. U tebe možda si izgubio u biznisu deset hiljada. Čovjek izgubio na berzi milion. Uvijek ima teža situacija. Pa gledajte u ljude koji su ispod vas, da biste bili zadovoljni. Valahi, ja jesam zato da se treba truti da vam bude bolji. Ali Allah mi, uživamo velike nijamete, velike blagodati. Ali i ne znamo cijeniti i nismo ih svjesni. Isto tako, rekli smo na početku i time ćemo inšala privoditi kraju, najteže iskušenje, braćo moje drage i sestre, u vjeri. Čuvajte svoju vjeru. Vallohi, vallohi, kada bi se stotinu puta zakleo. Nema veće i blagodati što nas je Allah počastio i dalekoj Bosni. Na kraju islamskog tog nekog svijeta, gdje su zadnje zemlje, gdje se ezan uči na munari, glasno i jasno, nas Allah počastio da smo muslimani. A pa braćo, moja drage i cijene, sestre, budimo svjesni veličine te nagradi. Nemojte da se poigravamo sa svojom vjerom. Najteži musibet je da prodamo svoju vjeru, da prodamo svoj iman, da prodamo svoj namaz, da prodamo svoj post, da prodamo svoj hijab, da prodamo svoje poštenje. To je najgori. To je najteže iskušenje koje nas može zadesti. Čuvajte tu žeravicu islama. Wallahi. To je nešto što se ne može kupiti. To je nešto što se vrijednost toga ne može opisati. Za kraj, braću moj draga Allahu poslanik imao je naviku kada bi mu se desio musibet, nedača. Kaže se u hadisima kada bi mu se desio musibet, Allahu poslanik bi se vezivao za namaz. Pa desio nam se musibet. Rekli smo šta trebamo sve uraditi. Zadesili su i bolji od nas. Zadesili su i veći od nas. Nismo mi jedini. pogledaju one koji su uh, na nižem nivou od nas. Allah nas voli i tako dalje. Između ostalog, Allahu se obratiti namazom. Nažalost, opet, ja ću možda poslije govoriti minu po dva o knjizi. Velik groj nas taj namaz ne doživljava onako kako bi trebao da ga doživljava. Da to bude razgovor sa Allahom. Znate kakav je onaj osjećaj kada odijete nekom čovjeku imućnom, jakom, kažete mu svoj problem i vi iziđete od njega. Idete ono nekako punije lana. Šta je? Pa rekao sam ja svoj problem tom nekom uticajnom, bogatom. Oslovao sam se na njega. Šta misliš? Kad Allahu, gospodaru zemlje i nevesa kažeš svoj problem. Allahu ekver. Kaže Boži poslanik, alehi selatu tu selam, kada bi se svi ljudi od Adema, i selam, do zadnjeg čovjeka na sudnjem danu okupili na jednu dolinu. I svi od Allaha zatražili šta god hoće I svima dao šta su tražili. To neće od Allahovi riznica umanjiti, osim koliko igla umanji kada se umoči u more. Allahu ekver. Pa treba li nam veća nada, treba li nam veća, veće opuštanje da kažeš ja sam sinoć ustao na noćni namaz. U zadnjoj trećini noći za, ka, za koju kaže Boži poslanik uzvišeni Allah se svake večer ispušta na dunjalučko nebo i kaže ima li koga da dovi pa da mu to dam, ima li koga da dovi oprost pa da mu oprostim. Ima li ti veći onaj osjećaj izišao si od bogatog čovjeka i kazao si mu problem? Izišao sam ja od svoga gospodara, milostivog, samilosnog, onoga koji je neovisan o ljudima, sinoć u zadnjoj trećini noći, spustio sam čelo na seđdu, kaže Allahu poslanik, najbliže što možeš biti Allahu je kad spustiš čelo na seđdu. Ne znaš na arapskom, na bosanskom, ja rab, zadesio me mu sibet, ja rab pomozi, ja rab olakšaj, ja rab uputi moju djecu. Allahu ekber, sutra ustaniš, a tvoja prsa ovakva, jer, jer si svoj, problem kazao Allahu. Kaže se za Jakuba ali se letu selam u Kur'anu da je govorio za Jusuf ali se letu selam inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ja Allahu kazujem svoje probleme. I Allah mu je dao, nije iznevjerio njegova očekivanja i nakon 80 godina mu se njegov Jusuf vratio. Molim uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala da nas učisti na putu istine. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas sačuva iskušenja koja ne možemo i podnijeti. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam sačuva našu vjeru. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih ljudi koji će znati vrednovati nijamete u kojima se nalazimo. subhaneke Allahume ve bihamdike, ešhedu en la ilaha ila tubu i